Drago moje dijete, život sam ti darovao, cijenim te, obavijam te svojom ljubavlju, ti imaš posebno mjesto u mom srcu. Ja ti nudim ozdravljenje, ja tješim tvoju dušu svojom utjehom i ispunjavam te svojim svetim duhom. Dobro poznajem tvoje borbe i nadam se da ćeš pronaći mir. Doći će razni životni izazovi. Ako netko ode iz tog života, ako se vrata zatvore ili ako materijalno bogatstvo izmakne iz tvojih prstiju, ne očajavaj. Neka ti ništa ne nedostaje dok svaki novi dan dočekuješ iskreno, bez straha, osjećajući se duboko voljenim i zaštićenim od svog nebeskog Oca. Promjene koje primjećuješ u okolini, to je djelo moje moćne ruke koja čisti tvoj put, uklanja prepreke i udaljava one sa zlim namjerama. Nemoj se prestati truditi činiti dobro. Zavapi mi svojim glasom u molitvi i zahvalnosti. Ne skrivaj se, pogotovo ne od mene, jer te žudim blagosloviti više nego što možeš zamisliti. Imam moć činiti čuda, izbrisati tvoje prošle greške i otvoriti put prema slavnoj budućnosti. Želim da tvoje srce shvati značaj mojeg žrtvovanja, kako sam dao svoj život na križu, noseći sve tvoje terete, trpeći za tebe. Imaj vjere, jer sam došao osloboditi te tvoje krivnje, tako da se ne moraš osjećati pognutim. Donosim ti blagoslove i mir, darujem ti obilnu ljubav i želim da se osjećaš voljenim i zaštićenim danju i noću. Iskorjenjujem usamljenost, tu prazninu u tvom srcu, taj predosjećaj propasti. Ako si izdan, ostavljen u suzama s ranjenom dušom, moja slava te okružuje. Ovdje je da šapuće nježne riječi tvome srcu, da iscijeli tvoje rane, da te podigne, da ti pruži pomoć i usmjeri te prema svjetloj budućnosti. Ne vjeruj lako svakome tko ti pruža ruke. Od nekih ljudi ćeš se udaljiti jer ti čine zlo, ali nemoj živjeti u izolaciji. Brinem se i za tvoje srce i emocionalni život. Dopusti mi da stvari sredim na svoj način. Ne požuruj moje odluke, ne traži trenutačne odgovore. Umjesto žalovanja za odlascima, nauči cijeniti sebe, prepoznaj svoju vrijednost. U tebi je Duh Sveti poput nježnog goluba koji leprša s milošću, počivajući na tvom ramenu. Baš kao što golub brine o svojim mladima, štiteći ih od kiše i hladnoće, tako će tvoja duša biti zaštićena. Jednog dana, kad staneš predanom u svom nebeskom domu, shvatit ćeš iskušenja koja si prošao, ali to vrijeme još nije došlo. Moja je volja da iskusiš okus neba na zemlji, osjećaj vječnosti, nepromjenljivu ljubav koju imam prema tebi. Želim te blagosloviti, voljeti te i štititi te. Vjeruj mi, dopusti mi to. Tvoj život počiva u mojim rukama. Dopusti mi da organiziram stvari i ljude oko tebe. Nikada nije bila moja namjera da hodaš u samoći, stalno opterećen potrebama, uznemiren zbog onoga što može doći. Ne boj se nikoga, ne veži srce za materijalne stvari dokle god imaš život. Učini mi uslugu i podijeli ovu poruku sa svakim članom svoje obitelji. Reci im da ih volim svim srcem, s velikom nježnošću. I kad sutrašnji dan svane, prihvati ga zahvalno. Vrati se sutra u molitvi. Želim s tobom više razgovarati. Ponovno ćeš čuti moj glas. Ispunit ćeš se mirom. Znaj da sam svojom ljubavlju ovdje uz tebe, uvijek nepromjenljiv kao stijena. Dajem ti mir, a ti ostavi iza sebe anksioznost.
Ponekad se možeš osjećati kao da ništa nisi zaslužio, ali znaj da ja ostajem s tobom iz ljubavi i da neću promijeniti mišljenje o tebi, moje ljubljeno dijete. Danas ti možda predstoje izazovi na tvom putovanju, ali gdje god išao, slušaj ponovno što ti kažem. Bit ću s tobom. Nastavit ću šaptati te riječi iscjeljenja u tvoje uši, da me ne zaboraviš, da ne skreneš s pravoga puta. Zapalit ću plamen u tvom srcu koji se neće ugasiti, čak ni kad te okruži tama svojom hladnoćom i terorom. Moja svjetlost će svjetliti poput sunca, osvjetljavajući tvoj svijet. Zlo se ne može skrivati kad se suoči s mojim vječnim svjetlom. Svaki duhovni protivnik koji ti danas pokušava donijeti tugu, prestaje postojati. Daj mi priliku da ti pokažem koliko te duboko volim. Obrati pažnju tijekom dana kada ti moj glas šapne u uho. Ja ti svaki dan govorim, izlijevam obilje milosti na tvoju glavu, pripremajući te za razne blagoslove. Ako posrneš, moje oproštenje te čisti i diže te, jer mi nije želja da pužiš po tlu, opterećen strahom i krivnjom, opterećen žaljenjem za prošlim neuspjesima. Nisam ovdje da te optužujem, ne želim te grditi, kao što sam ti rekao, ovdje sam da te volim. Da mi je namjera bila kazniti te, ne bi bio ovdje sa tobom. Razmisli o ovome i prihvati ljubav koju sam ti ponudio od tvog stvaranja. Ne odbacuje, jer pred tobom su dva puta. Put istine i života koji vodi prema čudesnoj vječnosti ili put koji te odvodi od mene. Tvoj život neće nužno biti lakši ako me slijediš, ali ćeš uvijek imati moju pomoć i podršku kad god ti zatreba. Moj sveti duh te tješi u tvojim tužnim danima, moja riječ ti daruje mudrost. Donesi svoje iskrene molbe s povjerenjem. Kad se budeš pomolio za članove svoje obitelji, ja ću ih zaštititi svojom milošću. Otjerat ću njihove neprijatelje i okružit ću tvoj dom tisućama anđela spremnih boriti se i braniti te od svake prijetnje. Ja sam uvijek isti. Danas sam kao što sam bio jučer i bit ću takav zauvijek, ispunjen ljubavlju prema svim ljudima. Suprotstavit ću se bilo kojem neprijatelju koji se usudi podići ruku protiv tebe. Ne boj se nikoga, ne drhti ni pred čim. Tvoja obitelj nije napuštena, ti nisi sam. Od tvog rođenja ja ti jasno govorim i nudim ti velike blagoslove koji te čekaju. Izabrao sam te, nosiš moje ime. Neću te pustiti, čak ni ako jednog dana kažeš da si umoran od mene. Ja ti pružam ruku da te spasim od opasnosti. Ispunjavam te mirom i izlačim te iz sukoba. Ako se i drugi razočaraju na tobom i ako te napuste, ja ću te uvijek gledat očima milosrđa i znaj, moja ljubav prema tebi raste svakim danom, bilo u dobrim ili lošim vremenima, u vremenima siromaštva ili bogatstva, zdravlja ili bolesti. Danas osjećaš moju prisutnost na stvaran i moćan način i ostaće tako zauvijek. Nikada te neću napustiti. Odbaci sve sumnje u životu, vjeruj mi, jer nema nikoga u svemiru tko ti može ukrasti ovu nježnost, ovaj mir, ovu ogromnu sreću koju sam ti pripremio. Drago moje dijete, vjeruj mi. Čak i ako to sada ne vidiš ili ne osjećaš, velika čuda će se početi događati danas. Podići ćeš ruke visoko i hvaliti moje sveto ime za sve što dolazi. Vjeruj u mene, jer i ja u tebe vjerujem. Vjerujem da možeš biti bolji i da ćeš krenuti još danas putem spasenja. Ako su vam prijale ove riječi pune dobrote i ljubavi, napišite to u komentaru.
zahvalite Bogu, obradujte svoje prijatelje i podijelite sa njima ovaj video sa snažnom Božjom porukom.